I dok se dijelovi Hrvatske bore s poplavama i klizištima, stanovnici Kosinja tek očekuju vrhunac vodenog vala. Voda je već ušla u neke objekte, pa mještani, ali i nadležne službe pozorno prate vodostaje kako bi se izbjegla velika poplava od prije 8 godina, kada je uništila 150 obiteljskih i gospodarskih objekata. Tu smo digli iz kuće stvari, zdjele, padele, suđe, samo smo ostavili nešto najosnovnije. Ana je stvari iz stana polako preselila u tavanski prostor, jer voda je već opasno zaprijetila. 2010. ušla tokom brzinom da malo smo što uspjeli spasiti. Anin sin Marko tada je imao samo godinu dana. Bilo bi je baš ružno, a bio sam i gore s babom. Straha više nemaju stanovnici Kosinjske doline, koji su navikli na vodene prijetnje. Nije toliko neki problem, ali već je to dosadilo svake godine. I imaju spreman odgovor. Imamo čamac i onda ako bude baš prevelika voda, onda idemo s čamcem na posao koliko treba. Jer ceste su već odavno poplavljene. Čamci služe kao premosnica da se te opet dionice povežu i da ljudi mogu koliko toliko normalno živjeti i funkcionirati. Vodenim putem pristiže i medicinska pomoć. Dobar dan, kako ste? Kad mi nema, odmah nekako, oni su mi svi. Mi smo na raspolaganju pacijentima stalno, na ovaj način čamcima idemo do pacijenata i pružimo im pomoć koliko god mi to možemo. No nastave zbog poplave nema. Meni baš otežava jer moram ići uvijek subotama sada. Vodostaji se pažljivo prate iz sata u sat. Nove prognoze najavljuju padaline u naredna 2 dana, što će se kod nas pokazati tek u nedjelju, ponedjeljak. Teren je obišao i župan Milinović. Ovakve su situacije, kaže, neizbježne. Nažalost, u ovoj situaciji dolazi do prioriteta. Ili će ovdje na području Kosinja doći do određenih poplava ili će u Gospić Otočac poplaviti 500-600 subjekata i onda u takvim prilikama vi morate odrediti prioritete. A Kosinjanima vremenska prognoza ne ide na ruku. Vodostaj blago raste, a snijeg s Velebita i Nove Oborine još uvijek prijete.